zakona da uopće se ne definira nikakav pjevanje, ni usklik, ni poklik, ni ništa, nego će opet ovisiti o svakom sucu da sam to. Tako je. O hrvatskim sucima, jel to možda onom sucu koji je neki dan smanjio za dvostruku kaznu narkomanu koji je gotovo ubio troje ljudi sa 125 km na sat se zabio u naplatne kućice, to je jučer bilo meni se čini, dobio je 2,5 godine zatvora, samo za usporedbu, tinejdžer, mlađi, punoljetnik od 18 godina kad ga uhvate sa 2 grama marihuane dobije više zatvora. Jesu to suci? To je HDZ-ovo sudstvo, to nije pravosuđe, to je krivo suđe. Ja sucima ne vjerujem, čast izuzecima, apsolutno ništa. Kažnjavat će se za dom spremni, da, kažnjavat će se, budite uvjereni. Ali, dinar, kokarda na dinari, šta se sjaji, to se neće kažnjavati, da se ne zamjeri ne Srbima, nego elitističkoj skupini koja podržava HDZ, koja nema apsolutno nikakvu podršku niti u srpskom narodu, u Hrvatskoj, što znam iz prve ruke. Samo kratko. Reću. I do sad se kažnjavale za dom spremni u kontekstu Domovinskog rata. Ja govorim o 91. o HOS-u. Ja ne govorim o Drugom svjetskom ratu. I to je, su insignije koje su legalno priznate u Hrvatskoj. I one se kažnjavaju. A četnički uzvici komunistički totalitarnih režima se ne kažnjavaju. To je činjenica. Ali je činjenica da je HOS branio domovnu od Vukovara do Dubrovnika pod insignijama. Ja se samo za te insignije zauzimam. Nikako ni za NDH, nikako ni za komunistički režim, nacistički režim, nego isključivo za heroje Domovinskog rata, a to su HOS-ovci. I njihove insignije kao mojih suboraca ja ću braniti do kraja, a HDZ i Jandroković uvode sada taj direkt isključivo zbog toga, isključivo vjerujte mi, da će kažnjavati HOS-ovce, a četničke povike, kao što su udlo novinara, nebitno slagri se s njime, zbog toga što je komentirao nekoga svećenika koji je pjevao četničke pisme, njega osudilo. A vjerujte mi da ja na to ne mogu pristati, makar ne bio ni saborski zastupnik, ali u političkom životu ovakav rudar na demokraciju u Hrvatskoj nitko nije mogao očekivati, ovo je njonjena demokracija, ja na nju ne pristajem. Upravo, poštovana kolegice, članak 5 tog prijedloga zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, baš to i govori da će članak ostati potpuno neodređen koje su to slike, fotografije, crteži, ali dosada, oni će se referirati na dosadašnju sudsku praksu i policijsku praksu, a ona je takva, nažalost, koja se isključivo fokusira na ove insignije dragovoljaca postrojbe HOS-a, koje su legalne, zakonite, propisane zakonom o hrvatskim braniteljima, na kraju krajeva ono dobri predsjednik Račan ih je legalizirao. Tu je suština priče da oni zakonodavnu ovlast zakonodavca Hrvatskog sabora prenose na voluntaristički jedan nekakav samostalni iskaz, prikaz i prosudbu policije ili državnog odvjetnika koji podnose optužni prijedlog, a to je protivno demokraciji i načelu zakonitosti. Hvala vam lijepo, idemo pisati taj...